Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji, dobro vam jutro, dobrodošli u još jedne argumente srijedom Hrvatskog katoličkog radija. Danas ćemo razgovarati o karitativnom djelovanju Katoličke crkve u hrvatskom društvu. Moje ime je Vlatko Ojvan, a u studiju pozdravljam zamjenicu ravnatelja Hrvatskog Karitasa, gospođu Suzanu Borko. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala na pozivu. Gospodina Antu Šolu, ravnatelja Karitasa Varaždinske biskupije. Gospodine Šolo, dobro jutro. Dobro jutro, lijep pozdrav vama, hvala na pozivu i pozdrav slušateljima. I fra Vladimira Vidovića, voditelja pučke kuhinje sa Zagrebačkog Svetog Duha. Hvaljeni su Marija, dobro jutro. Hvaljeni su Marija, lijep pozdrav vama i svim slušateljima Hrvatskog katoličkog radija. Evo, dva su povoda za današnju emisiju. Dakle, prvi je nedavna proslava 25. obljetnice Hrvatskog Karitasa i prilika da rezimiramo što je napravljeno u tom razdoblju. Drugi razlog je slika u medijima javnosti koja se stvara u crkvi kao instituciji koja puno košta državu i koja dobiveni novac iz proračuna uglavnom troši na svoj luksuz. Ja se odmah na početku želim ograditi, reći kako u emisiji ne želim braniti nikoga niti se svrstavati na bilo čiju stranu, no već duže vrijeme me kao novinara i vrlo znatiželjnu osobu zanima je li su ove tvrdnje i ovakva slika u crkvi točne. Stoga ćemo u ovih 40 minuta u studiju pokušati napraviti jedan presjek karitativnog i humanitarnog djelovanja crkve od proglašenja neovisnosti, kako bi od relevantnih sugovornika u našem studiju pokušali doznati o kojem se broju ljudi radi, o kojima crkva brine, a riječ je uistinu potrebitima, dakle napuštenoj djeci, zlostavljanim ženama, beskućnicima, starijim i nemoćnim osobama, bolesnicima, te na koje sve druge načine crkva pomaže ljudima koji su od društva zaboravljeni. Gospođo Borko, dakle 24. studenog ste obilježili Hrvatski Karitas, dakle svečano 25. obljetnicu svog djelovanja, stasali ste tijekom Domovinskog rata, odgovarali na izazove poraća, povratka izbjeglica i prognanika u oslobođenim područjima. Pratili ste tijek obnove do domovine i postupno razvijali nove programska područja i metode djelovanja. Mrežu Karitasa čine dakle nadbiskupijski i biskupijski župni Karitasi. Ujedno Hrvatski Karitas je član Karitasa Europe i Karitasa Internationalis. Recite nam, gospođo Borko, više o tome kako je organiziran i što sve radi mreža Karitasa u Hrvatskoj. Pa drago mi je da ste postavili to pitanje, zato što doista postoji potreba da o tome govorimo i da ljudima na neki način pojasnimo, ujedno ih i educiramo o tome što je zapravo Karitas. Prije svega valja reći da je Karitas institucionalni odgovor crkve na potrebe siromašnih. Siromaštvo ne mora biti nužno samo materijalna kategorija, ono može biti i duhovno i duševno. I to su različita područja zapravo koje crkva, ali i Karitas pokrivaju u svom djelovanju. Ono što možemo reći o načinu na koji je ustrojen Karitas u Hrvatskoj, imamo Hrvatski Karitas koja je ustanova biskupske konferencije. Ono je ujedno i njezino središnje tijelo za koordiniranje nacionalnih programa projekata pomoći u zemlji, ali i u inozemstvu, s obzirom da smo članica Caritas Europe, ali i Caritas Internationalis koji je organiziran u 7 regija diljem zemaljske kugle, od kojih je Europa jedno područje i koji
između ostalog funkcionira na način da želi svjedočiti tu jednu univerzalnu crkvenu solidarnost prema potrebitima u svakom dijelu svijeta, a mi redovito sudjelujemo i u takvim projektima. Osim toga, ono što je vrlo važno reći, u Hrvatskoj imamo 16 biskupija, pa tako i 16 središnjih biskupijskih, odnosno najbiskupijskih karitasa. Oni su nekako okosnica i ja bih rekla noseći stup onoga što se smatra organiziranim načinom crkvenog karitativnog i humanitarnog djelovanja u našem društvu. O tome ćete moći čuti i od gospodina Šola, koji je ravnatelj Caritasa znači Varaždinske biskupije. Ono što je specifično za sve naše biskupijske karitase, da su već prema potrebama koje postoje na njihovom terenu, znači terenu pojedine biskupije, odnosno županije koje ih pokrivaju, oni osnivači, pokretači, vlasnici različitih ustanova iz područja zdravstvene i socijalne skrbi. I tu upravo dolazimo do ovoga što ste vi spomenuli u vašem uvodnom dijelu, znači to su različiti oblici zbrinjavanja ljudi koji imaju potrebe, bez obzira na to da li se radi o starim i nemoćima, bilo znači u nekim ustanovama poput domova ili pak programa pomoći u kući, znači pomoć žrtvama nasilja, predominantno žena i djeci, pomoć roditeljima recimo čija djeca dolaze na liječenje u veće centre na način da im se omogućava besplatan smještaj za vrijeme liječenja djece ili nekog drugog člana obitelji. Zatim su tu sustav pučkih kuhinja, domova za osobe sa mentalnim oštećenjima, skrb za beskućnike i tako dalje. O detaljima ćemo moći vjerovatno više kroz emisiju. I ono što je vrlo važno reći, taj dio znači doprinosa crkve i Caritasa društvu u zbrinjavanju onih naših članova društva koji zapravo trebaju tu dodatnu pomoć i skrb je uvijek profesionalno ustrojen i organiziran. I onda dolazimo do onog trećeg dijela na koji se organizira rad Caritasa u društvu i u crkvi, a to je razina župa. Mi u Hrvatskoj imamo oko 1500 župa. Njih oko 1000 ima u nekoj mjeri ustrojen Caritas. Neki župni Caritasi djeluju tijekom cijele godine, znači doista permanentno provode različite programe pomoći. Drugi to rade prigodno, obično u ovim jačim liturgijskim vremenima kao što su sada ovo božićno razdoblje i onda uskrsno razdoblje. Ono što je vrlo važno reći, ta razina župe je volonterski ustrojena i tu je doista nemjerljiv doprinos volontera od onih mladih do onih starijih, zrelijih koji na različite načine svojim slobodnim vremenom prije svega ili pronalaženjem slobodnog vremena, što je danas također jedna vrsta umijeća, znanjima, vještinama, sposobnostima, znači svojim i rukama i glavom i srcem pomažu onda kada za to postoji potreba. Evo, gospodine Šola, čuli smo da su biskupijski karitasi različito ustrojeni i organizirani. Koje su sve djelatnosti koje pokriva biskupijski karitas u Varaždinu? Pa evo, prije nego krenemo u karitasu Varaždinske biskupije, možda je dobro spomenuti nekoliko rečenica o samoj biskupiji. Dakle, mi smo mlada biskupija, 21 godinu. Koliko je Caritas bitan pokazao je i prvi varaždinski biskup, blagopokojni Marko Culej, koji je osnivanjem Varaždinske biskupije odmah promptno organizirao, to jest registrirao i biskupijski Caritas, dakle Caritas Varaždinske biskupije. Na onim prostorima, tri županije, Koprivničko-križevačka, Varaždinska, Međimurska, dakle, djelovao je i prije Caritas pod okriljem Varaždinske, Zagrebačke nadbiskupije, ali bilo je potrebno kada su počela ratna zbivanja, pojavile se izbjeglice, onda se kao regionalni Caritas uključio, pater Domagoj je to organizirao, prva ravnateljica gospođa Julijana Ilčić, oni su postavili temelje. Evo, ja sam već 16 godina u Caritasu Varaždinske biskupije kao ravnatelj, mi smo to nadogradili sa svojim suradnicima i to je danas jedan respektabilan Caritas po rezultatima. Ja ću ovdje sad spomenuti nekoliko većih projekata koje mi provodimo. Dakle, krenut ću sa Caritasovim domom dr. Antun Bogdan u Čakovcu, gdje brinemo o djeci sa najtežim oblikom cerebralne paralize. Znakovito je to da je pokojni dr. Antun Bogdan, svećenik Zagrebačke nadbiskupije, ostavio svoju rodnu kuću u namjenu da se osnuje takva ustanova.
vrijedni ljudi i evo i crkveni ljudi koji su bili na tom području na čelu sa biskupom su dogradili taj dom i sada mi imamo dom gdje brinemo o 11 djece na poludnevnom boravku i oko 30 djece prima stručnu pomoć logopeda, rehabilitatora i psihologa. Imamo ugovor sa ministarstvom, tako evo da smo u toj situaciji da možemo na tom području pomagati. Druga naša ustanova je Caritasov dom za stare i nemoćne u Ivancu. To je ustanova gdje trenutno imamo kapacitete 118 osoba, imamo 47 djelatnika. Dom je izgrađen pred 17 godina i to je vrijednost objekta bila u to vrijeme oko 3,5 milijuna eura. Dakle, vlastiti dom i mi primamo stalno nagrade za uređeno za najbolju uslugu, ali kasnije ćemo u onom problemu da li smo u ravnopravnom položaju sa ostalim domovima koji su ili privatnog karaktera ili su takozvani državni domovi. Tu sada bi dalje napomenuo dakle, našu Caritasovu pučku kuhinju u Varaždinu. Mi smo djelovali kad su se pojavili izbjeglice u prostorima Varaždinske županije, dakle u sklopu glazbene škole. Donedavno mi smo pred nekoliko godina pokrenuli proces da dobijemo zemljište i građevinsku dozvolu za izgradnju Caritasovog centra gdje ćemo objediniti naše djelatnosti. I zahvaljujući trudu nas koji smo ipak vodili taj Caritas, mnogi su odustali. Nakon 9 godina pregovora, premještanja, odugovlačenja, mi smo uspjeli lani u 10. mjesecu otvoriti naš novi centar. Izgradili smo jedno 1500 kvadratnih metara prostora i to je naš vlastiti prostor. Ideja je bila da budemo u vlastitim prostorima, jer rješenja biti u nečijima, to se kad tad opet izjalovi taj projekt, pa onda morate seliti. Evo, i mi smo otvorili taj objekt, to je investicija oko 20 milijuna kuna i gradilište 5,5, dakle 26 milijuna kuna je uloženo. U gradilištu su nam pomogli Varaždinska županija trećinom i grad Varaždin. Ali u gradnji objekta nitko nije htio pomoći. Zašto? Ne znam. Mi smo u tom sklopu htjeli graditi još prenoćište za beskućnike. Već je idejno rješenje bilo napravljeno. Dnevni boravak za odrasle osobe i dnevni boravak za invalidnu djecu, jer mnogi roditelji imaju odraslu djecu, a nemaju gdje ostaviti određeno vrijeme. Evo, nije bilo sluha, ali mi se nadamo da hoće biti. Mi u Caritasovom centru objedinjujemo dakle Caritasovu pučku kuhinju, odjel odjeće obuće, odjel za invalide. Sada je naš biskup Josip Mrzljak dakle dao i svećenika koji je određen za pastoral invalidnih osoba. On tamo i stanuje u tom centru gdje je napravljen jedan moderan stan i kapelica je u izgradnji, dakle bit će jedna zajedničko, bit će lijepo. Caritasova pučka kuhinja je pripremala prijašnje vremena i do 400 obroka, ali već duži niz godina oko 300 obroka, 300 i nešto ili nešto manje, zavisi koliko nam ljudi se prijavi, neki ljudi preminu, neki odsele. Evo, što je specifično ovdje oko Caritasove pučke kuhinje u Varaždinu? Dakle, mi imamo u radnom odnosu samo kuhara i skladištara. Dakle, 30 volontera, neki već preko 20 godina. Evo sad ćemo imati i nagrade za 20 godina volontiranja, za 15 godina, 10 godina. Stalno podmlađujemo. Ti ljudi žrtvuju u tjednu, ako su u smjenama, jedan tjedan su 2 dana, drugi tjedan su 4 dana. I oni stalno sudjeluju u pripremi toplih obroka, čišćenju i svemu onome što je potrebno. I to je ta snaga i to je taj Caritas. Kada bi sve osobe plaćali, smatram da to onda već Caritas gubi nekakav svoj identitet. I tako, evo, potrebna je animacija, potrebna je jedna senzibilizacija, ali evo, rezultati su tu. Pomaže nam u sufinanciranju pučke kuhinje grad Varaždin sa 25.000 kuna mjesečno. Varaždinska županija zadnjih par godina sa 5.000 kuna mjesečno. Ja znam da je to malo, ali opet smo zahvali na svoj toj pomoći. Jer ako
dajete godišnje oko 105.000 obroka, potrebno je oko 3 milijuna kuna. Dakle, dobijemo nekakvu desetinu. Ali evo, Caritas, biskupija, donatori, župe doprinose da mi to uspješno provodimo i hvala Bogu nijeko nije isključen. Također je specifičnost te kuhinje što mi možemo korisniku koji danas dođe do podne isti dan pružiti tu uslugu. To i prizna i grad i županija da je to specifičnost, ali evo, mi smo tako organizirani i zaista nemamo problema. Imamo ljude raznih i nacionalnosti, razne vjere, ali mi to ne gledamo, mi želimo čovjeku pomoći. Ove godine smo aplicirali za sredstva Europske unije, prošle godine u biti, ali evo, sad treba to krenuti, javna nabava, da to krenemo, dobili smo 2 milijuna kuna. Želimo pomoći ljudima koji traže takvu vrstu pomoći. Imamo također i stipendiranje nadarenih studenata i siromašnih obitelji, to radimo već puni 18 godina, 10 studenata po 1000 kuna mjesečno prima, već imamo raznih profila završenih studenata i također smo njih upućivali kada oni budu mogli da i oni nastave taj slijed. Evo, tu se vrti. Tu se vrtite. Gospodin fra Vladimire, vi ste odnedavno upravitelj pučke kuhinje na Svetom Duhu u Zagrebu. Znamo da je to jedna od najstarijih i najvećih pučkih kuhinja u Hrvatskoj, te da je do otvaranja gradske ustanove Dobri dom bila najveći pružatelj skrbi u hrani za siromašne u hrvatskoj metropoli. Recite nam kako i kad je nastala, počela s radom i s čim se bavite? Da, evo, Caritasova pučka kuhinja na Zagrebačkom Svetom Duhu datira iz 1995. godine. Dakle, moramo se vratiti u te poratne godine, sredina 90. godina. I cjelokupna priča oko Caritasove pučke kuhinje na Svetom Duhu je zapravo započela što su ljudi spontano dolazili na samostanska vrata i tražili su jesti. Fratri su im to davali, ali to jednostavno nadišlo kapacitete jednog samostana i uvidjeli smo potrebu da je potrebno izgraditi jednu ustanovu. Tako, uz pomoć donacija, velikih donacija iz njemačkog Caritasa, sagradili smo tu pučku kuhinju koja je i danas u funkciji. Dakle, od 95. godine, naravno da u tim 90. godinama ta pučka kuhinja je dnevno hranila 600, 700, 800 ljudi, obroka su pripremali koji su ovoga ljudi što kako su jeli tamo ili su nosili možda svojim obiteljima. Ta brojka je zadržana dobrih 10 godina prema izvješćima koja postoje, koja su dokumentirana. Ona je sada nešto manja, ali još uvijek dosta visoka, evo, slično kao i u Varaždinu. Kao što je gospodin Šola rekao, mi dnevno pripremimo danas u ovome trenutku 300 obroka. To uopće nije malo. Da, s jedne strane mene to kao, ja sam odnedavno zapravo od početka srpnja ovoga upravitelj i voditelj pučke kuhinje, što me zapravo pomalo kao svećenika, kao čovjeka i ražalostilo da danas mislimo da imamo sve zapravo i vidimo to obilje koje nas okružuje, a zapravo postoje ljudi, vrlo konkretni, stvarni ljudi koji su u potrebi, koji nemaju ono osnovno za život, a to je danas nešto pojesti. Gospodine Borko, slušam ovo sve, dakle, na koje, dakle, kolikom broju ljudi i obitelji crkva pomaže kroz sustav Caritasa? Je li postoje ti podaci? Drago mi je da ste postavili to pitanje. Da, mi imamo podatke, međutim, upravo u želji da bolje razumijemo koji je profil našeg korisnika i da imamo vrlo precizne podatke u realnom vremenu, ne na kraju godinu ili nekakvog fiskalnog razdoblja. Ove godine krenuli smo u projekt digitalizacije, registracije, znači pružanja usluga institucionalne skrbi u sustavu Caritasa, takozvani e-Caritas, koji će se početi primjenjivati od početka iduće godine. Ono, zato što doista smatramo da je jako važno prvo znati tko su ljudi kojima pomažemo i na koje sve načine pomažemo. To zahtjeva doduše jednu dodatnu administraciju, jer do sad se radilo mnogo i postali smo svjesni toga da zapravo ne znamo uvijek gdje smo i na koje sve načine pomogli. Ono što možemo reći prema nekim podacima za prošlu godinu, to je da je, znači, samo kroz sustav Caritasa, ne kroz sustav, znači, cjelokupnog angažmana onoga što crkva radi i djeluje, primjerice pomoć u kući u Hrvatskoj, znači, primilo oko 1200 osoba.
prema nekim statistikama, i mislim da su to dosta zabrinjavajući podaci, 70% korisnika je zapravo starije od 60 godina, što pokazuje da naši umirovljenici, ljudi koji su u prosjeku imali 40-ak i više godina staža, ne mogu živjeti od svojih mirovina, nemaju za osnovne životne potrebe, da ne govorimo o zbrinjavanju svojih zdravstvenih i inih potreba. Isto tako, ono što je vrlo zabrinjavajuće, 15% je bilo djece mlađe od 18 godina, što pokazuje da imamo veliki broj mladih koji žive ispod granice siromaštva. Prema nekim statistikama znamo da u našem društvu svaka peta osoba živi zapravo ispod te granice siromaštva. Zatim, u ustanovama socijalne skrbi, to su predominantni domovi starački, znači za starije nemoćne, ali isto tako i za osobe sa mentalnim oštećenjima, to je negdje oko 330 osoba. Oko 3000 osoba koje primaju pomoć u kući, kroz posudionice tih ortopedskih i zdravstvenih pomagala, u prosjeku, znači po Caritasu, negdje oko 150, znači, komada koji se daju na trajnu posudbu. Kada sve to multipliciramo sa 16, doista dolazimo do nekih impresivnih podataka. Sustav crkvenog zbrinjavanja beskućnika uglavnom se organizira primjerice kroz karitativnu djelatnost crkve. Tu smo prošle godine u 4 ta skloništa u Zagrebu, Osijeku, Šibeniku i Zadru imali 75 osoba koji su stalni korisnici, znači te mogućnosti zbrinjavanja, a 92 osobe su tijekom cijele godine 2017. koristili usluge zbrinjavanja u prenoćištima. Sustav pučkih kuhinja, 19 je pučkih kuhinja onoga što zovemo u crkvenom sustavu, znači to obuhvaća i ovo karitativno djelovanje crkve, ali i rad brojnih redovničkih zajednica, što muških i ženskih, kao što nam je posvjedočio fra Vladimir. Od toga, od tih 19, 12 je u sustavu Caritasa, kojeg dnevno pripreme oko 3500 obroka. Čuli ste samo koliko je u Varaždinu, znači taj iznos onda na godišnjoj bazi. Znači to su doista impresivni podaci. I to treba ne samo zabilježiti, nego ja mislim da smo mi dužni i sebi posvješćivati, ali isto tako i općoj javnosti što sve činimo za različite kategorije onih kojima je doista ugroženo temeljno ljudsko dostojanstvo. Sramoto je da u našem društvu imamo gladnih. Imamo gladnih, da. Evo, gospodine Šola, vidimo ove brojke, vi ste iznijeli i to, dakle, koliko hrvatsko društvo, napose mediji, prepoznaju ono dobro što crkva u karitativnom i humanitarnom smislu čini za hrvatsko društvo? Znate li vi u stvari za neku instituciju ili udrugu hrvatsko koja brine o većem broju ljudi? Gledajte, ako idemo u analizu, možemo pratiti, ja to malo znam onako sa strane, gledati te podatke. Ima institucija koje čine dobra djela, od Crvenog križa i ostalih udruga. Čine dobro i treba da čine. Međutim, mi moramo ovdje crkveno, što se tiče karitativne djelatnosti, ipak posebno gledati kroz jedne druge naočale. Dakle, nismo tu iz nekakve samilosti. Iz evanđelskog milosrđa to želimo činiti, pokazati ljudima da ih pratimo, da su oni tu i da im želimo kroz taj način djelovanja vratiti to ljudsko dostojanstvo. Govorimo o brojkama. Pa mi okupljamo obitelji s petero i više djece 2 puta godišnje, a i na razini župa se brine o njima. Mi okupljamo oko 163 obitelji sa petero do 12-tero, 14-tero djece. Tu im pomažemo na razne načine, i edukacijama, i materijalnim stvarima, i novčanim uplaćanju režija, župnici na svojoj razini. Mi, mogu sad spomenuti, dakle, imamo 105 župa u Varaždinskoj biskupiji. U 86 župa je organiziran župni karitas i zaista lijepo rade. Kada mi imamo okupljanja i njih, kada daju godišnja izvješća, onda vidite koje su to djelatnosti, dakle, to je ta umreženost, zahvaljujući hrvatskom Caritasu koji je organizirao nekad sa CRS-om radionice, edukacije volontera, gdje smo stekli određene vještine da se pomaže na razne načine tim ljudima. Dakle, to su velike, velike brojke. Mi u 86 župa imamo od 10 do 50 volontera u župnom Caritasu. Dakle, hoću vam reći, o tome se treba pričati. Treba o tome govoriti.
Evo jedna stavka, isto o brojkama. Mi, dakle, u našem domu za stare i nemoćne u Ivancu imamo ugovor sa državom za nekoliko 30 osoba. Ali ima onih o kojima niko ne skrbi, koji su sami, nemaju sredstava i sad im treba platiti taj smještaj ili nadoplatiti. Tu već godinama, kako postoji dom, dakle Caritas i Varaždinska biskupija, oko 100.000 eura godišnje troše i za te namjene. Dakle, evo, to su brojke koje su zanimljive, a obroci, pa koliko mi damo paketa obiteljima u hrani ovako, dakle od ulja, šećera, brašna. Treba o tom više govoriti. Mi dajemo izvješća. Ja govorim, sad ste vi rekli da li vode. Pa stavljaju na internetske stranice od 2004. mi smo dužni voditi računovodstvo neprofitnim organizacijama. Dakle, mi to radimo. Mi Uredu državne uprave županije dajemo sve podatke o prikupljenoj i pruženoj i financijskoj i materijalnoj pomoći. To su posebne tabele. I oni to dobivaju, oni nas kontroliraju, stavljaju na svoje internet stranice. Sve se zna. Da li se želi o tome govoriti? To je ja ne znam. Evo, fra Vladimire, koliko je crkva sama kriva zbog ovakve negativne percepcije? Dakle, zašto o svom karitativnom djelovanju ne govori više? Evo, ja sam izvukao nekakve isto podatke, primjerice, Hrvatski Caritas je tijekom poplava na istoku Hrvatske, ali u Bosni i Hercegovini i Srbiji 2014. godine uputio veliku materijalnu pomoć, a da ne govorimo o volonterima koji su dane provodili bez radnog vremena. Isto je bilo i za vrijeme izbjegličke i migrantske krize 2015. i 2016. No o tom niti tko piše, niti tko govori. Da, u crkvi kada promatramo djelovanje Caritasa, znači na svim razinama, od nacionalne do ove župne razine Caritasa, postoji taj jedan, ja ću ga nazvati problem, puno se radi, puno se čini dobrih dijela, ali to nije dovoljno istaknuto i to nije dovoljno medijski popraćeno. Po mome mišljenju. O tome govorimo. Ja to zapravo vidim problem. E sad je to zapravo problem jedan malo dublji ovoga, a to je ta percepcija koju zapravo stvaramo u crkvi o sami o sebi. Kakvu sliku mi šaljemo? Dakle, činimo s jedne strane velike stvari, ali to na dovoljan način ne prezentiramo prema van. Rade se određeni izvještaj, rade se određene stvari, ali jednostavno ta slika. I sad je tu problem zapravo nesnalaženja crkvenih ljudi u medijskom prostoru. Tu ja zapravo vidim jedan veliki problem. Jer potrebno je izaći, ali gledate, čim se izlazi u jedan medijski prostor, čim se izlazi na jednu vjetrometinu medijsku, čovjek mora biti svjestan da će biti izložen možda i određenim negativnim napadima, možda i određenim drugim stvarima, ali onaj i svaki onaj koji živi u istini, svaki onaj koji djeluje u ljubavi i iz ljubavi, a to jest Caritas, nema se čega bojati. Nema se čega bojati. Zapravo potičem i osobno i sve druge, znači, na hrabro istupanje u tome medijskom prostoru, jer crkva čini velike stvari i to treba jasno i glasno reći, ne samo na Hrvatskom katoličkom radiju, nego na svim medijima, jer činimo velike stvari. I zapravo na primjeru Caritasa, to je ono što želim reći, Hrvatskog Caritasa, nacionalnoga, svih drugih Caritasa, se zapravo vidi što crkva jest. Svakodnevno. Crkva nipošto nije institucija, crkva nije ono kako svjetovni mediji vole govoriti, Kaptol ili određeni pojedinci, nadbiskupi, biskupi, crkva smo svi mi. I to se na primjeru Hrvatskog Caritasa itekako vidi. Pa vidite vi ovdje samo ove statističke podatke koji su impresivni, to jesu brojke, ali to su živi ljudi, žive osobe koje su uključene u djelovanje, ono istinsko djelovanje Caritasa na volonterskoj razini. Ljudi odriču se od svoga vremena, ne samo onog materijalnog, nego vremena, daju sami sebe, ugrađuju sebe da bi pomagali drugom. I tu se zapravo vidi što crkva jest. Crkva smo svi mi, crkvu svi mi činimo, zapravo to ćemo reći teološki, mistično tijelo Kristovo, rečemo zajednicu Kristovih vjernika, ali onu zajednicu koja živi u konkretnom vremenu, u konkretnom prostoru i osluškuje konkretne potrebe čovjeka koji se nalazi u tome trenutku. E to je crkva. I tu crkvu, sliku takve crkve treba jasno istaknuti i reći, crkva nisu institucije, crkva nije samo nekakve određene osobe, nego crkva za svi mi koji djelujemo u ovome prostoru i ovome vremenu. I zato ja osobno se ne bojim medijski istupati po pitanju Caritasa ili po bilo kojem drugom pitanju, jer znam što osobno činim. Svakodnevno sam sa ljudima koji su korisnici pučke kuhinje, njima osobno na raspolaganju, zajedno sa svojom subraćom, franjevcima, konventualcima, tamo koji upravljamo, koji djelujemo i ponosni smo na naše djelovanje.
da ima poteškoća svakojake vrste, ima i u toj pučkoj kuhinji na nailaženje na određena nerazumijevanja, ali daleko većih ima plodova. Jer u sklopu recimo naše Caritasove pučke kuhinje gore na Svetome Duhu imamo i studentski dom od 95. godine. 14-15 studenata svake godine tamo završi. To su generacije i generacije studenata. Koje su evo izrasle, koje su stasale po drugim domovima, evo sad Caritasov dom ovdje u Zagrebačkoj nadbiskupiji za mlade, isto jedno velebno djelo, brojni druge ti događaji koji prate zapravo crkva koja prati, koja stvara i sve skupa, postoje znači danas u našem prostoru i trebamo na to biti ponosni. Ne da se jednostavno nadjačati od onih famoznih, recimo određenih financijskih stvari kada se govore u crkvi, ne znam, pa famoznih 300 milijuna kuna, pa gdje to odlazi, pa gdje je to. Evo, ovdje su vrlo konkretni podaci, vrlo jasne brojke i na to trebamo zaista biti ponosni. Pa naravno. Gospodin Šola, samo još kratko, pa, već smo pri kraju. Dakle, vaša iskustva u financiranju Caritasa domova i ustanova, postoje dvostruka mjerila za Caritasove ustanove. Ja ću biti tu vrlo konkretan. Dakle, ja otkad sam već 16 godina, dakle, vodim brigu da naši domovi daju dobru uslugu, ali da budemo ravnopravni prema drugima. Evo najnovije, dakle, bila je ministrica kod nas u Ivancu, razgovarali, podnosili zahtjeve. Njihov odgovor je uvijek bio, niste predviđeni za iduću godinu u proračunu. A da bi se privatni dom na području Varaždinske županije povisilo 1600 kuna više od našeg doma u Ivancu. Dakle, ako dijelimo, dijelite svima pomalo. Pa vi isto radite. Druga stvar, drugi, da. Dakle, takozvani državni domovi za stare i nemoćne, oni oko 51% dobivaju iz decentraliziranih sredstava. Dakle, ide, bit ću kratak, ide samac u dom taj državni, recimo, u Koprivnici, u Varaždinu. On plati 2600, 2700, 2800 taj dom, drugdje ga košta, ako je nepokretan, i do 4800, 5. Košta i on i u Koprivnici, u Varaždinu, ali oni dobe 51% sredstava. Zašto mi ne bi bili u istom rangu? Dakle, ne da dobiju 51%, možda ćemo svi dobiti 30%. Nek oni izađu na tržište. Jer smo mi sami gradili, dakle, nije samo pitanje. Govorimo o dvostrukim mjerilima. Dakle, i to nije to. Samo pitanje toga, nego te osobe koje ne mogu dobiti taj dom su isto zakinute. Mi se radi toga zalažemo. Da svi ljudi koji trebaju takav smještaj budu ravnopravni. Mi ne prozivamo nikoga, mi nikad nismo išli na taj. Mi smo za dijalog. Ali što se tiče toga, mi smo tu jednostavno diskriminirani, možemo reći. Pa, dvostruka mjerila. Tako. Evo za kraj vrijeme nam je ponovno iscurilo. Dakle, u adventu smo u predbožićnom vremenu. Kratko najavite, gospođo Borko, akcije Hrvatskog Caritasa u ovo božićno vrijeme, pa vi možete onda što radite u Varaždinu, a i vi imate jednu novinu. Tako je, da. Ove godine. Evo, gospođo Borko, izvolite. Ja ću prije svega pozvati sve naše vjernike da i ovu nedjelju redovito odu na svetu misu i sudjeluju svojim darom, koji ove godine ovu nedjelju, uvijek treću nedjelju adventa, ide za djelovanje Caritasa. Znači, ove nedjelje slavimo nedjelju Caritasa 16. prosinca. Naša središnja nekako liturgijska točka biti će misa u Vukovaru u crkvi Svetog Filipa i Jakova, koju predvodi naš predsjednik biskup Josip Mrzljak zajedno sa ravnateljem Fabijanom Svalinom. Tamo će se okupiti i domaći Caritas Đakovačko-osječke nadbiskupije, ali i brojne crkvene udruge, pokreti, volonteri, invalidi, mladi i stari. Vjerujem da će doista biti svečano. Također, ovo je prigoda pozvati naše sugrađane u gradu Zagrebu da se pridruže ovu subotu humanitarnoj prodaji borova na Trgu bana Jelačića, koja se odvija od ranih jutarnjih sati, negdje do 14 sati. Bit ćemo negdje na lokaciji oko spomenika banu Jelačiću. To je dio projekta i promocije u sklopu našeg projekta za 1000 radosti, koji je usmjeren prije svega na senzibiliziranje mladih, ali i opće i vjerničke javnosti za potrebe naših ugroženih obitelji. I evo, doista, samo smo se jednim dijelom dotakli onoga o čemu
zapravo želimo govoriti, a to je na koje načine sve crkva i Caritas doprinose potrebitima u društvu. Ono što moramo reći barem jednom rečenicom, to je da jako puno ulažemo u formaciju, obrazovanje, ne samo kroz sustav stipendiranja, nego doista kroz rad i savjetovanje i sa mladima i sa osobama u svojoj zreloj dobi i sa starijima. I ono što je vrlo važno, želimo u svom radu poticati i promicati suradnju, ne samo unutar Caritasove mreže, već i sa drugim crkvenim udrugama, pokretima, ali isto tako i sa svim onim predstavnicima civilnih udruga sa kojima nalazimo zajednička područja djelovanja. Vrlo važno je činiti stvari zajedno. Gospod Šola, molim vas samo kratko. Pa evo, za nas je svaki dan, kako bi rekao, jedna akcija. Dakle, ljudi stalno traže pomoć u svim oblicima. Mi činimo da kroz ovu zimu, evo već smo započeli iz vlastitih sredstava, dok ne dođu sredstva iz akcije, za 1000 radosti oko režijskih troškova, plaćanja. Tako je, ima puno isključenja i plina i struje, pa tu imamo za lijekove, imamo za hranu. Angažirali smo posebno kad smo umreženi župne Caritase, oni posebno u 12. prvom mjesecu sve do korizme i u korizmi djeluju na svom terenu, poznaju najbolje potrebe. Evo, u tom smjeru smo, planiramo, već smo napravili plan što smo dužni prema zakonu, plan rada za iduću godinu, dakle planiramo unaprijed. Izazovi su pred nama, ali evo, hvala Bogu, uspijevamo i nadamo se. Ovo što smo govorili, ja sam za, idemo jedan dijalog stvoriti i sa javnošću, kao što se nekad vodila ono rasprava i dijalog sa nekršćanima, sa ateistima, dok je bio profesor Bajsić, ja sam nekad sudjelovao kao student u tome. Idemo voditi sa svima onima koji su zainteresirani, što je dobro učinjeno, što nije. Pa da vidimo tu razinu i mislim da ćemo onda probuditi svijest da ljudi počnu razmišljati drukčije i da daju svoj doprinos. Ne kritizirati, nego daj doprinos, pa onda reagiraj. Gospod fra Vladimir, izvolite. Tako je, da evo, na Svetom Duhu, na Zagrebačkom Svetom Duhu ovoga adventa pokrenuli smo jednu humanitarnu akciju Obrok za obrok. Naime, manifestacija svjetskog glasa i advent u Zagrebu, i organizatori pozvali su nas da ove godine budemo prisutni kao pučka kuhinja upravo u tome događaju. Mi smo tu ponudu prihvatili, tako da se nalazimo na Zrinjevcu, ovdje u Zagrebu, sa kućicom koja nosi naziv Kod fratara, i sve ono što se pripremi tamo na toj kućici, što ljudi dođu konzumirati, sav taj prihod ide za potrebe pučke kuhinje. Akcija je nazvana Obrok za obrok. Dakle, na Zrinjevcu se taj obrok plati, jer tu dolaze puno turista, puno gostiju koji dolaze nešto i potrošiti na kraju krajeva ovdje u zagrebački glavni grad. A s druge strane, na taj način sav prihod ide u vrlo konkretnu, jasnu ovoga ustanovu, to je pučka kuhinja. Tako da pozivam sve slušatelje koji dolaze. Zapravo, to je cilj organizatora. Idemo malo skrenuti pogled sa onoga hedonističkog konzumerizma i toga potrošačkog mentaliteta i usmjeriti ga na kulturna događanja i na humanitarne događaje. Mi smo ponosni što su prepoznali vrijednost upravo pučke kuhinje, naše zalaganje na području grada Zagreba, i evo, hvala Bogu, to za sada jako, jako lijepo funkcionira. Evo, mi smo jako probili vrijeme, nadam se da neću imati problema sa urednikom. Dragi slušatelji, došli smo do kraja još jedne emisije. Nadam se da je bilo zanimljivo i da smo uspjeli posvijestiti malo što to i koliko Hrvatski Caritas utječe na život potrebitih u Hrvatskoj. Gospodo i gospođo Borko, vama hvala lijepa na sudjelovanju. A vama, dragi slušatelji, podsjetnik da i sutra slušate Argumente. Vaš domaćin bit će kolega Ivan Tašev. Lijep pozdrav i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.